Točno tako. Pozivam SDSS, njihova tri saborska zastupnika i njihovu potpredsjednicu vlade da lijepo dođu u kolonu sjećanja 18.11. u krugu bolnice počinje kolona, jer vjerojatno ne znaju, pogotovo Dragana Jeckov i ekipa koji nikad nisu bili u koloni, a stanuju kilometar i pol od mjesta gdje kreće kolona i završava kolona, da dođu lijepo u kolonu sjećanja, da ponesu ružu koji svi hodočasnici koji dolaze 18.11. u Vukovar, nek ponesu ružu, nek ponesu hrvatsku svijeću i nek stave na grob, kad dođe se na novo groblje, na braniteljsko groblje, nek polože na jedan grob svijeću i upale svijeću. Ili kod križeva onih gdje su poslagani 2717 ljudi gdje je ubijeno. To očekujem ako su za pomirbu, na takav način se radi pomirba. A ako nekome bacaju vijenac, da i to budemo, da ne ispadnemo, jer vidimo da i po vašim pitanjima da ispadamo neki radikali. Ako imaju kome bacaju vijenac, valjda taj ima svoje ime i prezime, valjda taj čovjek ima datum kad je stradao i slobodno nek dođe Milorad Pupovac, Dragana Jeckov, ako je to, oni su nešto prošle godine muljali, 7. mjesec, 8. mjesec, oni ne znaju u mjesec dana kad je ko poginio, a mi znamo u minutu kad je ko poginio od naše. Nek dođu i nek bacaju vijence u Dunav, mi nemamo problem s tim. Nek dovezu šleper vijenaca, nek ih bacaju u Dunav cijeli dan, niko ih pogledat neće niti ružnu riječ uputiti. Pa što hoćete više od nas? Da kleknemo im opet i da se ponizimo po stoti put? Ne može to tako. Znači, mi nemamo problem s tim, ako je neko stradao od srpskih civila, samo pitanje od koga je stradao, koje granate ispaljivo, a ja znam koje je ispaljivo, ako je neko stradao, nek dođu taj dan u 7., 8., 9. mjesecu, nek bacaju vijence, kažem, nek ide do Novog Sada, tamo pun Dunav, nek ide vijenac. Mi nemamo problem s tim, niko ne bi stao u živi lanac i zabranio im to. Ali 17. da, 17. da, i tako će biti.